U područnoj osnovnoj školi Milan Rakić u Kotorskom u svjedočanstvima je upisan bošnjački jezik, a ovo je svjedočanstvo u kojem je naveden bosanski jezik. Izdato je u područnoj osnovnoj školi Sveti Sava u Ševarlijama, također Dobojskom povratničkom naselju. Kako je to moguće, nadležni ne mogu da pojasne. Pa evo, mi ćemo vidjeti svakako ko nije poštovao propise Republike Srpske, jer smo svi u obavezi da to radimo. Prosvjetni radnici i roditelji iz Ševarlija nisu željeli pred kameru zbog straha za radno mjesto, odnosno zbog mogućih posljedica za svoju djecu. Roditelji koji odbijaju da prime svjedočanstva sa upisanim bošnjačkim jezikom strahuju da bi njihovi đaci mogli imati probleme u nastavku školovanja, jer nepostojeći bošnjački jezik jednostavno ne može biti bodovan. Ako su do sad pisalo bosanski, zašto sad bošnjački? I u tako kratko vrijeme. U resornom federalnom ministarstvu bez jasnog stava može li nepostojeći bošnjački jezik u svjedočanstvu predstavljati problem prilikom eventualnog upisa u srednju školu na području ovog entiteta. Očekuju rješenje na drugoj adresi. Da se sa državnog nivoa ovo pitanje mora što prije riješiti, jer bez sistemskog rješavanja ovog pitanja mislim da nećemo imati rezultate koje želimo da imamo. U ovom slučaju postoji osnovana sumnja i da se radi o diskriminaciji zbog nametanja bošnjačkog jezika koji nigdje nije definisan. Ni srpski jezik za djecu te nacionalnosti u svjedočanstvima nije upisan u skladu sa Ustavom Republike Srpske, koji opet nije usklađen sa Ustavom Bosne i Hercegovine. U konkretnom slučaju na početku školske godine roditelji ove djece nisu bili upoznati sa ovakvom politikom, jer je ovo zaista politika, i samim tim su dovedeni na neki način u jednu poziciju u kojoj moraju tražiti sudsku zaštitu. Stoga ovo je na neki način i poziv nadležnim organima u Republici Srpskoj da se zaustave ovakve prakse koje imaju diskriminatorni karakter. Tokom cijele školske godine đaci u Kotorskom su učili bosanski jezik i iz njega imali i ocjenu na polugodištu. To priznaje i direktor škole. Na polugodištu je pisan bosanski jezik. Ministarstvo prosvjete Republike Srpske nije školama dostavilo nikakvu zvaničnu instrukciju o upisu bošnjačkog jezika u svjedočanstva, saznajemo u osnovnim školama na području Doboja. Ustav Bosne i Hercegovine priznaje 3 službena jezika, bosanski, srpski i hrvatski, dok su u Ustavu Republike Srpske kao službeni jezici navedeni jezik srpskog, jezik hrvatskog i jezik bošnjačkog naroda.